Soundset Danas od 18 sati. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kak se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin, laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji, kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset danas od 18 sati. Gotovinu i Markača deseci tisuća ljudi dočekali na glavnom zagrebačkom trgu. Milanović zahvalio generalima na njihovoj žrtvi. Čermak u eteru Soundseta. Ovo je velika stvar za Hrvatsku i stabilnost u regiji. Vlada i sindikati javnih službi krenuli u nove pregovore. Soundset danas. Nakon dugogodišnje iscrpljujuće pravne borbe, generali Ante Gotovina i Mladen Markač na Haškom su sudu oslobođeni krivnje i pušteni na slobodu. U trenutku izricanja oslobađajuće presude, Hrvatskom su se razlomili oduševljenje, suze i zagrljaji. Sud nalaže odmah puštanje na slobodu Ante Gotovine i Mladena Markača, te moli da se sve pripreme obave za puštanje na slobodu. Nedugo nakon toga po generale je poslan vladin avion, te su nešto iza 16 sati sletjeli u Zagreb, gdje su ih osim brojnih prijatelja i suboraca dočekali premijer Milanović i drugi vladini dužnosnici. Doček na glavnom zagrebačkom trgu očekivano je bio znatno brojniji. Skupilo se oko 100.000 ljudi, a poruka generala Gotovine bila je jasna. Ovo je naša zajednička pobjeda. Bila je oluja u ratu, ovo je pravna oluja. Pobjedili smo, ovo je točka na i. Rat pripada povijesti i okrenimo se budućnosti, svi zajedno. Dio okupljenih negodovao je kada je Gotovina zahvaljivao državnom vrhu na pomoći. Ovom prilikom želim se zahvaliti institucijama Hrvatske države koje su nas podržale, bile sa nama sve ovo vrijeme. Oslobađajuća presuda generalima cijelo je Hrvatsku digla na noge. Zadovoljstvo i sreća bili su vidljivi na licima ljudi iz svih dijelova Hrvatske. Evo što su nakon izricanja presude poručili iz Rijeke, Požege, Slavonskog Broda, Rovinja i Zagreba. Pomislio sam na petak, petkom su mi se uvijek u životu dešavale lijepe stvari i nekako sam vjerovao da će biti dobro. Ja isto sam zadovoljna i sretna da smo to dočekali, iako priznam da sam malo sumnjala, ali dobro, to je možda dio moje naravi, ali ovo je fantastično. Mislim da će malo sad dobro oštepu podati koliko su već u zatvoru. Pa nema komentara, nisu trebali ni biti. Kogod bio Hrvat, mora biti danas ponosan, jer ovo je velika odluka. Presasni smo i opakali smo sreće. I zaslužili su da budu slobodni. I mi ni trebali biti tamo. Evo, baš idem za Rijeku, ekipa čeka, idemo proslaviti. Soundset danas. Radi se o dvojici nedužnih ljudi, ali to ne znači da rat nije bio težak, krvav i pravedan. Za one o kojima se Hrvatska ogriješila, ona će dug pravde ispuniti. Markaču i Gotovini hvala što su toliko učinili za Hrvatsku. To će teško objasniti svojim obiteljima, poručio je premijer Zoran Milanović, te dodao. Ovo nam je kamen sa srca. 17 godina je trajalo. I važno je na kraju da ljudi idu doma, da idu svojim obiteljima, a važno je i za Hrvatsku. Dakle, radi se očito o dvojici nedužnih ljudi, ali to ne znači da rat nije bio težak, krvav i pravedan što se Hrvatske tiče. Presuda, ističe predsjednik Ivo Josipović, potvrdila sve u što smo vjerovali. Da su generali Gotovina i Markač nevini, da hrvatsko vodstvo i oružane snage nisu djelovale kao organizirani zločinački poduhvat koji je imao za cilj progon civila naših sugrađana srpske nacionalnosti.
Potvrdilo se i da Hrvatska nije počinila etničko čišćenje, zaključuje predsjednik. Nama ostaje odgovornost da brinemo za sve žrtve rata i kaznimo sve individualne zločine koji su počinjeni u ratu. Takvih zločina je bilo i na strani obrane, nažalost. Hrvatska država nije odgovorna za zločine pojedinaca, ali jest odgovorna da se svaki počinitelj zločina kazni bez obzira o kome se radi. Presudu se može tumačiti i kao satisfakciju za vukovarske žrtve kojih se prisjećamo u nedjelju, dodao je Josipović. Generali Gotovina i Markač su proveli nevini 8 godina u zatvoru i ta spoznaja nije lagana ni za njih, ni za njihove obitelji, ali to su napravili za Hrvatsku. Ja im se kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga i predsjednik države želim zahvaliti na žrtvi koju su podnijeli za domovinu. Na oslobađajuću presudu generalima osvrnulo se i čelništvo HNS-a. Cijela Hrvatska s razlogom dijeli radost koju osjećaju generali Gotovina i Markač, rekao je Radimir Čačić. Cijela Hrvatska s razlogom dijeli radost koju sasvim sigurno osjećaju generali Gotovina i Markač, njihovi obitelji, njihovi suborci. Ništa manja radost nije i svih hrvatskih građana. Vesna Pusić je poručila kako se pokazalo da je poštivanje međunarodnih institucija jedini pravi put, te dodala. Što se ove presude tiče, ona ne govori ništa o prirodi i o samom Domovinskom ratu. Jer Domovinski rat ni prije, ni poslije ove presude ne ovisi ni o kakvim presudama i ni o kakvim deklaracijama. Za Domovinski rat smo znali i bila je činjenica i prije presude i nakon presude da je bio prvo obrambeni, a onda osloboditeljski. Soundset Danas. Through these fields of destruction. Dok je u zagrebačkoj zračnoj luci čekao Gotovinu i Markača, u eter Soundseta javio se general kojemu je Hag i više nego poznat, Ivan Čermak. Ovo je velika stvar za Hrvatsku, pogotovo na njezinom putu za Europsku uniju. Nitko nam neće moći spočitavati da smo nastali na nekakvom zločinačkom pozlatu i svima će biti jasno da je Hrvatska jedna zemlja evropske provinencije. To je strahovito važno i za regiju. Sud je konačno cijelu priču odradio na temelju činjenica i argumenata, ne politike, nastavio Čermak. Prema tome, svi ti činjenici argumenti su bili u prvostupanjskoj raspravi, su bili dokazani, prikazani, podnešeni i tako dalje, ali nisu bili dovoljno uvažavani. Očito je politika radila svoje. Sudsko vijeće koje je donijelo današnju presudu nije se bavilo time, nego se bavilo argumentima i činjenicama, a mi smo svi tvrdili da je istina na našoj strani i to se danas pokazalo. No, ostaje pitanje zašto su uopće tolike godine morali biti u Hagu iza rešetaka. Čermak se nada da će dobiti odgovore. U svakom slučaju treba ići dalje, a sigurno će dati odgovore i na ta pitanja. Biće tu dosta rasprava i pravničkih i političkih i tako dalje, ali ja mislim da je vreme da se sva pitanja raščiste. Soundset Danas. Izražavam zadovoljstvo što je Međunarodni kazneni sud potvrdio ono u što smo mi vjerovali i što smo mi znali. Hvala vam lijepa. Na početku današnjeg zasjedanja zastupnici su pljeskom pozdravili presudu generalima. Reakcije su van sabornice bile jednake. SDP-ova Gordana Sobol. Šta reći osim da pravda ipak na kraju bude zadovoljena, bez obzira što niko sigurno ne može vratiti sve godine koje su prošle. Evo, to je to. I evo, dobrodošli kući. Prvi put da u mišljenjima nije bilo podjele između vladajućih i oporbe. Šef laborista Dragutin Lesar. Iako vam priznam da sam bio veoma skeptičan s obzirom na dosadašnje iskustva pri Haškom tribunalu. I ovo je dokaz da se isplatilo cijelo vrijeme usporavati praktički sve točke optužnice. Jadranka Kosor bila je premijerka kada je objavljena prva presuda. Danas je puno sretnija. Oslobođeni i onog ogromnog tereta koji se naravno nadvio kao Damoklov mač nad Hrvatskom vezan za udruženi zločinački pothvat i zaista jedan od najsretnijih dana sasvim sigurno u životima sviju nas. No, čim je rasprava krenula, umjesto harmonije, uobičajena svađa.
Povod je bio prijedlog predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka da šefovi klubova dogovore zajedničku izjavu. HDSSB-ovci na čelu s Dinkom Burićem udarali su ispod pojasa. Iz redova HDZ-a malo je onih koji nisu sudjelovali na ovaj ili onaj način u njihovom lociranju, identificiranju, uhićenju i transferiranju, pa nažalost i vi, gospodine predsjedniče kluba zastupnika HDZ-a, sa oslobađanjem nemate nikakve veze. Jel da se pitalo vas, nisam siguran kako bi bilo. Tomislav Karamarko iznio je svoju stranu priče. Gospodin ništa ne zna o obavezama Hrvatske države u nekim vremenima, ne zna o obavezama koje su potpisane, a najmanje zna o samoj akciji Gotovina, šta se događalo, kako se događalo i ko je šta radio. Ubrzo će se saznati istina koja će vas demantirati, gospodine Buriću, a nakon toga ćete opet ostati bez teksta, poručuje Karamarko. Burić naravno nije ostao bez teksta. Ne da kvarim ovaj dan, nego ne želim da licemjerje pokvari ovaj dan. Ali i Tomislavu Karamarku je prekipilo. Gledajte, mislim, ovo je doista deplasirano, uopće spušta se na ovu razinu. Dakle, u to vrijeme, inače, gospoda su bili članovi Hrvatske demokratske zajednice. Ma molim vas, bili su članovi, neki od njih, bar Budić, ne znam ko. Nije ovo bila jedina bitka HDSSB-ovaca. Namjerili su se i na predstavnika srpske manjine Milorada Pupovca. On je pitao tko je odgovoran za srpske žrtve ako to nisu Markač i Gotovina. Dražen Đurović nabrojao je sva razrušena hrvatska mjesta u kojima su počinjeni zločini. No Pupovac se nije dao smesti. Da unatoč teškoj povijesti koju dijelimo, nađemo ne odgovor na tko je kriv, jer to mora raditi netko drugi od nas koji se bavimo politikom. Naše je da nađemo odgovor kako ćemo s tim pitanjima završiti i okrenuti novu stranicu. Soundset Danas. Oslobađajuća presuda hrvatskim generalima nije bila dovoljna. Iz Australije stigla vijest kako je tamošnji ministar unutarnjih poslova Jason Clare odlučio da se kapetana Dragana Vasiljkovića može izručiti Hrvatskoj. Ova odluka dolazi 2 godine nakon što je Vrhovni sud Australije stvorio uvjete za njegovo izručenje. Vasiljković je, podsjećamo, optužen za ratne zločine počinjene nad zarobljenim pripadnicima HV-a i hrvatske policije u Kninu i Bruškoj u veljači 1993. godine. Soundset Danas. Sabor je potvrdio Vesnu Pusić kao prvu potpredsjednicu vlade, Ivana Vrdoljaka kao novog ministra gospodarstva i Anku Mrak-Taritaš kao novu ministricu graditeljstva. Premijer Milanović na početku se još jednom osvrnuo na svog dojučerašnjeg najbližeg suradnika Radimira Čačića. Ali u politici ću se uvijek držati nekakvih načela, u nadi da će ih drugi shvatiti, ja ću ih braniti, netko će ih napadati, stojim iza onoga što radim, a moj savjet svima nama je, jedino meni ne u ovom trenutku, jer već godinu dana nisam sjeo za volan, pazite kad sjedete za volan, ovo se može dogoditi svakome. No, već na početku krenulo je naopako. Milanović se sukobio sa šefom laborista, Dragutinom Lesarom, koji je izjavio da je svejedno tko će biti ministar kada vlada ne funkcionira. To je Milanovića razljutilo, pa je krenuo žestoko optuživši Lesara za populizam. Kad ste bili šef kluba HNS-a, onda ste zagovarali neoliberalnu politiku, a sad ste opet sindikalac, poručuje premijer. Postao je ponovno ono što je bio cijeli život. Jedan legitimni agitator. Dajte njemu da vodi, pa ćete vidjeti kako će ispunjavati svoje obećanje. Ovo nije način standardnog obraćanja, ali to je nažalost jedini jezik koji neki ljudi razumiju. No ni Lesar nije ostao dužan. Dakle, nije bitno da li građani Hrvatske vjeruju meni. Zabrinite se za njihovo povjerenje vama, ne meni. Predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko kritizirao je ekonomsku politiku i Milanovićev avanturizam kada je izabrao Čačića za potpredsjednika. No njegovi argumenti nisu bili jasni Zoranu Milanoviću. I zato vam savjetujem da se dobro pripremate kada kritizirate i da manje improvizirate, jer ja isto volim improvizirati. Ja vas nisam, boga mi, pola toga što ste govorili razumio.
Milanovićeve replike i njegov ton zasmetale su inače uvijek pristojnim HDZ-ovcima. Davorin Mlakar. Svatko od nas ima pravo na svoj stil. Vi ste odabrali bahati stil od početka svoga predstavljanja vlade, a to govori ne samo o vama, ne samo o vašem kućnom odgoju, o vašem stilu vladanja, to govori nažalost i o poziciji i načinu rada ove vlade. To sam ja bahat, da sam ja loše odgojen. To što ste vi sve izgovorili, vi i vaše kolege, meni osobno, meni se živo fučka za to. I ne tražim od svoje disciplinirane većine da me štiti, kao što ste vi pretorijanski štitili svoje čače i lidere. Jer mi tako ne funkcioniramo. Soundset Danas. Prema najavama uoči pregovora, svi sudionici ostaju na dosadašnjim pozicijama. Vlada i u novom temeljnom kolektivnom ugovoru nudi sindikatima isto što im je nudila u izmjenama starog, što dio sindikata prihvaća, dio odbacuje. Mirando Mrsić kaže da je to trebao biti jedan... jedan tehnički sastanak o tome kako će teći pregovori, dakle trebali smo potpisati protokol o provođenju pregovora, međutim i tu je zapelo, jer sindikat, određen dio sindikata nije htio potpisati taj protokol koji u principu samo tehnički, on ne znači ništa za same pregovore, dakle pregovori se nastavljaju i dalje. Iz vlade je jučer poručeno da će iduće godine uspjeti uštedjeti oko 1,5 milijardi kuna na troškovima za zaposlene u javnim i državnim službama i to privremenim ukidanjem regresa i božićnice, smanjenjem nekih prava poput naknade za prijevoz, dnevnice i jubilarne nagrade, te uvođenjem reda u sustav dodatka na plaće, koji nekim službenicima povećavaju plaće i za 50%. S druge strane, sindikati koji su odbili izmjene temeljnog kolektivnog ugovora ustraju u odbijanju novog TKU-a te prijete prosjedima, štrajkovima i tužbama. Predsjednik Matice hrvatskih sindikata tvrdi da vlada želi srušiti cijenu rada svim građanima i radnicima. Mrsić najavljuje za ponedjeljak. I s druge strane, kada govorimo o samim pregovorima, mi ćemo u ponedjeljak uputiti prijedlog novog temeljnog kolektivnog ugovora koji će biti na 4 godine sa svim onim materijalnim pravima koja su bila i do sada i sa prijedlogom da za 2012. dakle božićnica i 2013. odrekne se isplate određenih materijalnih prava, slično kao što smo dogovorili sa državnim službenicima. Ako se ne postigne dogovor i ne potpiše novi temeljni kolektivni ugovor za javne službe, iz vlade su najavili da će se iduće godine prava 180 tisuća zaposlenih u prosvjeti, znanosti, zdravstvu, socijalnoj skrbi i kulturi uređivati vladinim aktima. Soundset Danas. Soundset Danas realizirao je Teo Tvrdeić. Emisiju je vodila Dubravka Bratoljić. Novinari Željka Šaponja, Ana Marija Hrvojić, Ante Ljubičić, Dragana Šmitran, Lidija Galić, Ivan Barbarić i Željana Maretić. Urednik Bruno Perić. VD direktora programskih sadržaja Matija Trupinović. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset Danas. Vrijeme. U kopnenom se području sutra očekuje nešto oblaka i magle, dok bi u poslijepodnevnim satima trebalo biti sunčanih razdoblja. Na Jadranu će biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku. Temperatura će se ujutro uglavnom kretati od minus 1 do 5, na Jadranu između 6 i 11. Maksimalna dnevna bit će između 7 i 13 na kopnu, te 14 i 19 na Jadranu. Soundset Danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Zbog prometne nesreće u mjestu Gornji Budački na državnoj cesti D1 kod Krnjaka promet ide otežano naizmjeničnim propuštanjem vozila. Jak vjetar povremeno usporava promet na autocesti A6 Rijeka Zagreb između čvora Kikovica i tunela Tuhović. Slušali ste Soundset Danas. Soundset Danas.